Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite blic vijesti. Tijekom subotnje malo nogometne utakmice između skvera i novog vremena iznena da je puklo staklo na prozoru iznad tribina. Utakmica je prekinuta, a navijači su se s tog dijela dvorane premjestili u drugi. Na sreću nitko nije ozlijeđen. Iz grada su potom poslali priopćenje u kojem su se očitovali o ovom nesretnom događaju i dodali kako je projekt obnove u tijeku, pripremljena i dokumentacija. Uz obnovu već postoje dvorane do 2025. bi se trebala sagraditi i potpuno nova multimedijalna dvorana u kojoj je predviđeno odvijanje i svjetskog rukometnog prvenstva. O stanju održavanju i potrebama Dubrovačke sportske infrastrukture u emisiji na dnevnoj bazi u 18 sati razgovaramo s ravnateljem javne ustanove Sportski objekti Dubrovnik Lukšom Klajćem. Pa mi smo već jutro, evo, odmah 8 sati bili na krovu, uvidjeli stvarne, stvarnu dodatnu, da nam nije nešto promaklo u slučaju neke ovaj, posebne opasnosti. Radit ćemo intenzivno ovaj tjedan, nego evo, jutros nam je vrijeme pokvarilo te planove, opasno se popet na sam krov do rane po, po kiši jer je sklisko, tako da ćemo e, pregledat sve eventualne nekakve situacije ili ne daj Bože da se nešto ne bi opet dogodilo i nadamo se da ćemo to uspjeti što prije riješiti. Jesu. Izborna skupština društva prijatelja Dubrovačke starine održat će se danas popodne u 18 sati. S njenim se održavanjem očito požurilo jer je izborna skupština trebala biti održana tek u lipnju. Situaciju u DPD u pratimo već neko vrijeme od izlaska Denisa Orlića iz Velikog i Malog vijeća do sastanka sa zaposlenicima na kojem je postignut dogovor o stalnim radnim odnosima. Na ovoj će se skupštini tako pred novu sezonu birati novo vodstvo svi skupštinari Duburač, društva prijateljuračke starine prvo je izglasati izvještaje za prošlu godinu, izvještaje nazvanog odbora, financijski izvještaj i sve. Nakon toga naravno slijedi raspuštanje velikog i malog vijeća i izbor novih ili starih članova kako prvo u veliko vijeće, tako i u malo vijeće. Pa istina je da smo baš zbog tih nekih ostavki i požurili, nismo čekali dakle šesti mjesec, nego je naša predsjednica predložila, a kažem veliko vijeće prihvatilo da se sad u na ovoj redovnoj skupštini koja je u četvrtom mjesecu održi odmah izborna skupština, što je po meni jako dobro jer nije bilo potrebe čekati dodatna dva mjeseca, a to nije utjecalo na rad DPDS-a, mi smo spremni za sezonu, sezona je krenula, Očekujemo i dobru sezonu, tako da vjerujem da ćemo možda sjeseni e, moći pričati o puno boljim brojkama nego što je bilo zadnje dvije godine. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je u nedjelju da mu uopće nije važno što u Dubrovniku misle o izgradnji zračne luke u Trebinju, dodajući kako tome ne bi trebalo pridavati pozornost. Komentirajući pismo koje je gradonačelnik Dubrovnika Mato Franković uputio vijeću ministara Bosne i Hercegovine, tražeći da se prekinu svi planovi gradnje zračne luke u Trebinju dok se ne utvrdi kakve će posljedice imati po okoliš, a posebice po izvorištu rijeke Omble, Dodik je novi, narima rekao da bi Frankovića trebalo ignorirati. To isto kao da je netko iz Rudog napisao pismo Bajdenu, kazao je Dodik. Dodao je kako mu nije jasno zašto se pismo gradonačelnika Dubrovnika uopće daje pozornost, te je rekao da sugovornik treba biti vlada Republike Hrvatske, a ne gradska uprava Dubrovnika. U Dubrovačkoj Neretvanskoj županiji u protekla 24 sata zabilježen je jedan novi slučaj zaraze koronavirusom. Oporavilo se 58 osoba, u protekla 24 sata obrađeno je 58 uzoraka. U Dubrovačkoj bolnici hospitalizirano je 13 osoba pozitivnih na COVID-19. Tri pacijenta su na intenzivnoj skrbi, a njih dva se nalaze na respiratoru. U samoizolaciji 280 osoba, u protekla 24 sata nije zabilježeno kršenje mjere samoizolacije. Cijepljenje svih zainteresiranih hrvatskih državljana za prvu drugu i booster dozu održat će se u srijedu od osam i trideset do 11 sati u studenskom domu. Na raspolaganju će i ovaj put biti i novo proteinsko cjepivo Novavax. Treba napomenuti da nije dozvoljena kombinacija ostalih cijepiva protiv COVID-19 s ovim cijepivom. Novo cjepivo može se primjenjivati samo za prve odnosno druge doze koje se mogu primiti tri tjedna nakon primanja prve doze istog cjepiva. Uz novo proteinsku cjepivo na raspolaganju će biti cjepiva Pfizer Johnson Johnson i Moderna. Booster dozu mogu primiti sve osobe kojima je proteklo tri mjeseca od primanja druge doze cijepiva Pfizer, Moderna i AstraZeneca odnosno dva mjeseca od primanja jedne doze cjepiva Johnson Johnson. Mole se sve osobe koje dolaze na cijepljenje da ne dolaze na tašta kako bi lakše podnijeli cijepljenje. Navedenog dana neće biti cijepljenja stranih državljana. Održana je prezentacija Dubrovnik The Getaway to USA. Cilj prezentacije je ukazati na mogućnost razvoja održivog dvosmjernog turističkog povezivanja Dubrovnika sa SAD-om i pomoći lokalnim partnerima u komunikaciji takvog poslovanja. Uopće ne sumnjamo kako će biti jedna kritična masa koja će biti izmjeno zainteresirana jer interes postoji, ima puno ljudi koji poznaju ovaj kraj, bili su nekada davno ili su bili prijatelji i osvjedočili se kako je Hrvatska sigurna, a ljepota Dubrovnika je čuvena u svijetu. U tijeku su radovi na uređenju pješačkog prijelaza u Komolcu kod benzinske postaje. Prvog od ukupno četiri nova na dijelu nerazvrstane ceste su Stjepan Mokošica. Trenutno se u Komolcu izvode radovi prilagodbe nogostupa i izgradnje nedostajućeg nogostupa, nakon čega će se postaviti prometni znakovi, a potom slijedi iscrtavanje samog pješačkog prijelaza. Nakon komolca radit će se i novi pješački prijelazi u Rožatu kod autobusnog stajališta, u novom naselju Mokošica kod autobusnog stajališta ispod naselja naš dom i u Mokošici na dijelu ceste od novog naselja prema Mokošici. Završetak radova na sve četiri lokacije očekuje se do početka svibnja. Označavanjem novih pješačkih prijelaza izgradnjom pripadajućih nogostupa želi se doprinijeti većoj razini sigurnosti pješaka, osobito djece u prometu. Ukupna vrijednost radova na označavanju predmetnih pješačkih prijelaza i uređenja nogostupa je oko 175 tisuća kuna. Vaterpolisti i Ugadriatik osiguranja poraženi su u polufinalu regionalne vaterpolo lige. Bolji su bili vaterpolisti Splitskog Jadrana koji su slavili rezultatom 18-16. Pobjednik na Beogradskom Final foru je Novi Beograd koji je u finalu svladao Jadran rezultatom 14-11. Jugu je pripalo utješno treće mjesto u borbi za broncu svladali su Radniškog iz Kragujevca. Dubrovačka momča tako je ostala bez drugog trofeja ove sezone, a još su u igri u Ligi prvaka i prvaka prvenstvu Hrvatske. I ostatak dana promjenjivo vrijeme uz povremenu kišu. Pogledajte vremensku prognozu. Dijelomice sunčano, ponegdje uz promjenjivu na oblaku. Lokalno može malo kiše pasti na Jadranu, uglavnom na jugu Dalmacije. Vjetar uglavnom slab do umjeren sjeverozapadni i južni. Na Jadranu slabo do umjereno jugo i jugozapadnjak. Najviša temperatura zraka između 13 i 15 celzijevih stupnjeva. Gruž Mokošica 13, Lapad Gorica Cevtat 12, Župa Dubrovačka Gruda 11, Metković 13, Korčula Lastovo Ploče Ston 12, Trsteno 11, Mljet 9 celzijevih stupnjeva. Sutra pretežno sunčano, na Jadranu mjestimice umjeren zapadnjak i sjeverozapadnjak najniža jutarnja temperatura zraka od 4 do 8, a najviša dnevna uglavnom između 14 i 17 C stupnjeva. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja svijesti vijesti, opširnije ovim, ali i o drugim temama u našim vijestima od 17.30. Do tada, lijep pozdrav!